Znači, Laval Nižan, osim što je bio austrijski vojni zapovjednik, je praktično od slobodnjaka iz Bosiljeva formirao privatnu vojsku s kojom se borio protiv mađarizacije Hrvatske i protiv Mađarona. Kao vojna sila, znači on je bio zapovjednik i Vojne krajine, htio je biti hrvatski ban, bio je zapovjednik Šlezije i Moravske, utjecao je na gašenje pobune 1848. godine u Milanu, dovodi 30.000 hrvatskih vojnika s kojima se tada Radecki pobjeđuje talijanske pobunjenike. Isto tako dovlači hrvatsku vojsku u Mađarsku i pomaže zapravo Banu Jelačiću i Vindišgrecu u operacijama u Mađarskoj. Obitelj Nižan, dakle, u Hrvatskoj je prilično zagubljena, pogubljena, međutim, to je jedna od najvažnijih europskih obitelji. U križarskim ratovima su već Rotrova Nižan III je bio prvi koji se u najvećoj operaciji u križarskim ratovima, dakle, kada se Richard Lavljeg srca opsjedao Saint-Jean d'Acre u Svetoj zemlji, današnji Akon u Izraelu, prvi koji se nakon 2 godine opsade penje je bio jedan Nižan. U 19. stoljeću Nižani žele to ponoviti i prvi koji direktno to ponavlja je u takozvanom Egipatskom ratu Albert Nižan, koji je tada imao 20 godina, uz svog prijatelja Augusta Johmusa, koji je bio vrhovni zapovjednik turske vojske, to je ono što je malo neobično u tom ratu. On opet ulazi prvi u ogromnu utvrdu Saint-Jean d'Acre i praktično ponavlja taj podvig svog davnog pretka. Na Trsatu je Artur Nižan, dakle mlađi brat Alberta Nižana, krajem 19. stoljeća planirao podignuti spomenik Rotrova Nižanu III, koji je dakle prvi ušao u Saint-Jean d'Acre. Projektiran je veliki spomenik koji nikad nije napravljen. Frangeš Mihanović, hrvatski kipar, veliki je to isprojektirao, postojala je skica za spomenik, međutim to nažalost nije realizirano. Nižani zapravo cijelim svojim djelovanjem su na braniku katoličanstva, na braniku tih nekih ideja još koje su od križarskih ratova, uvijek su svjesni povijesnosti svog djelovanja i smatraju zapravo da je Hrvatska jedno pravo mjesto gdje bi taj spoj Habsburgovaca, Frankopana i Nižana trebao dati rezultat. Orijentacija na frankopanske gradove je uvijek kod Nižana vezana uz rimske Frankopane, dakle uz onu silu koja stoji iza cijelih križarskih ratova, iza te borbe Europe za nekakve vjeru u katoličanstvo, za vjeru u svetu zemlju. Što se tiče operativnih stvari, Laval Nižan je bio pravi vojnik i on je utjecao bitno na austrijsku vojsku, na Habsburšku monarhiju, je utjecao kroz recimo veću upotrebu dalekozora, kroz tečajeve plivanja, kroz bolju organizaciju vojske. Imao je veliki utjecaj u jednoj dosta tromoj monarhiji i isticali su se dakle i njegovi sinovi. Albert Nižan kao hrvatski lav i Artur Nižan, jedan i drugi su došli do čina pukovnika, i Artur Nižan koji su djelovao u operacijama u Crnoj Gori, borbama s Turcima, obavještajnim zadacima itd. Političke ambicije Lavala Nižana su bile beskrajne, dakle osim što je bio kao vojni zapovjednik Vojne krajine za koju se govorilo da je najveća vojarna Europe i koja je davala trećinu svih vojnika Habsburške monarhije, on je pokušavao preko mjesta hrvatskog bana utjecati i na te političke događaje. Vrlo često je bio u svađi sa mađarskim plemstvom koje je smatralo Hrvatsku jednom svojom pokrajinom, što je on odlučno odbacivao. Uvijek je spretno je odrađivao čitav niz diplomatskih zadataka i još od vremena Napoleona. Odbijao je
ideje koje su dolazile od ozga koje mu se nisu sviđale, što je isto dosta neuobičajeno za to doba, tako da recimo nije slušao u vojnim operacijama praktično ni samoga cara, nego je sprovodio operacije po svom nahođenju, po realnoj situaciji na terenu. Između ostalog, on je bio i engleski brigadni general, što je danas teško zamislivo da neko može u dvije različite vojske istovremeno ima dva visoka čina. Međutim, njemu je to uspijevalo. U diplomaciji je obilazio cijelu Europu, dakle bio je i u Berlinu, i u Londonu, i na Malti, i u Madridu. Kretao se unutar ratnih operacija, izvan ratnih operacija, imao je strašno puno plemičkih veza i strašno je bio efikasan i ponekad brutalan u pregovoru. Albert Nežan kao njegov direktni nastavljač imao je njegovu žestinu, međutim ponekad nije imao odmjerenost, dok je Artur Nežan, koji se trebao između ostalog oženiti sa groficom Vojkfi, vrlo mladom udovicom Bana Jelačića, koja je u trenutku kad je postala udovica imala 21 godinu. To je trebao biti cilj da Artur Nežan dođe na mjesto hrvatskog bana 1870. godine, ta operacija nije uspjela, ali govori o kontinuitetu jedne ideje kako kroz Hrvatsku doći do jednog podkraljevstva. Zapravo koncept je bio Habsburgovci su kraljevi, a mi ćemo biti podkraljevi jedne hrvatsko-slavenske države. Oni su i odlazili u pregovore u Beograd i bilo je nekih pokušaja da se na bazi Ilirskog preporoda Srbija priključi Hrvatskoj. Međutim, te operacije se nisu realizirale. Dakle, Srbija koja je tada bila pod Turskom.